Dobro vam jutro. Hrvatska demokratska zajednica danas u okviru svoga statuta provodi unutarstranačke izbore. Naš tim Zajedno za sve izazove na čelu sa dosadašnjim i budućim predsjednikom Andrejem Plenkovićem kao zamjenikom, kolegicom Zdravkom Bušić, kolegom Olegom Butkovićem, Brankom Bačićem, Ivanom Anušićem. Danas izlazi pred naše članstvo kao kandidati i za naredne 4 godine na čelu Hrvatske demokratske zajednice. Važan je ovo proces unutar stranačkih izbora, dakle nakon 2 pobjede i onih parlamentarnih i onih za Europski parlament. Danas naše članstvo ponovno daje povjerenje i time osnažujemo našu stranku kako bi u naredne 4 godine i konsolidirani i osnaženi bili pripravni za nove izazove. U svjetlu politike izbora u ovoj super izbornoj godini koji nam slijede, na prvom mjestu će biti krajem godine predsjednički izbori za koji će kandidatkinja ili kandidat Hrvatske demokratske zajednice, uvjeren sam u to, pobijediti na tim predsjedničkim izborima, ali dakako i početkom sljedeće godine lokalni izbori gdje će Hrvatska demokratska zajednica svojim kandidatkinjama i kandidatima u nastavku ovog kontinuiteta pobjednika Hrvatske demokratske zajednice ostvariti dobre rezultate. Raduje me, evo ovdje u razgovoru sa čelnim ljudima Hrvatske demokratske zajednice sa područja Peščenice, od ranog jutra izlaznost članica i članova je velika, to me zaista raduje i vjerujem da će tako biti u cijeloj Republici Hrvatskoj, da će veliki broj članica i članova danas izaći, iskoristiti tu mogućnost i dodatno osnažiti i legitimitet predsjednika, predsjedništva, vodstva Hrvatske demokratske zajednice, ali samim time i cijele stranke u svjetlu onog što će nam uslijediti, dakle, na prvom mjestu predsjednički izbori. Isto tako važno je i danas naglasiti činjenicu da naša pobjeda i na parlamentarnim i europskim izborima je rezultat napora i angažmana svih članica i članova Hrvatske demokratske zajednice. Poruka je to snažne Hrvatske demokratske zajednice da i nakon 35 godina ostajemo najsnažnija politička stranka u Republici Hrvatskoj i da smo pripravni i za nove izazove, za novo razdoblje, da ćemo imati kao i do sada povjerenje našega naroda, našega članstva u Hrvatskoj demokratskoj zajednici i da ćemo biti pripravni za sve izazove koji nam dolaze.